Ostaci ranokršćanskog zdanja u crkvicu Gospe od Tarca iz 14. stoljeća i pripadajuće mu bizantske utvrde Turete na brdu bili su putokaz u tisućljetnu prošlost kornatskog života, a svaka nova istraživačka kampanja pomicala je spoznaje stoljećima unatrag. Dakle, kako je riječ vjerojatno o rimskoj vili koja se u kasnoantičko doba nastavila razvijati i prerasla u nešto što bi možda mogao biti jedan mali samostan. Oni koji su odabrali Tarac za svoje prebivalište pomno su birali. Polje s lokvom vode, brdo za obranu od napasnika, sve je tu nadohvat ruke, otkrivana ptičja, odnosno dronska perspektiva. Nevjerojatno je kako su Rimljani odabrali najpovoljnije pozicije za smještaj svojih gospodarskih i ladanskih kompleksa. No nisu se ni Rimljani prvi sjetili nastaniti Kornate. Podno utvrde Turete tragovi su života još iz prapovijesti. Dokaze svjedoče, živjeli su ovdje u prvom tisućljeću prije Krista Liburni. Počivališta kasnoantičkih stanovnika i nakon tisućljeća i pol otkrivaju zanatski rukopis graditelja. Koristili su materijal koji su nalazili u blizini, to su ove kamene ploče, oblikovali ih na način koji im je potreban i sve su radili žbukom. Otisci žbuke su izvan cijele grobnice i unutar cijele grobnice i vide se unutra tragovi prstiju jer su rukama nanosili maltu. Bogatu kornatsku povijesnu baštinu Nacionalni park još organizirano ne pokazuje svojim posjetiteljima. Hoće, kažu, kad se dovrše istraživanja. Kako to korespondira sa proslavom 40. godišnjice od osnivanja parka, koja će biti 2020. godine, cijenimo da ćemo tada, na simpoziju koji ćemo u to ime organizirati, moći prezentirati javnosti uređen lokalitet. U međuvremenu na lokalitetu će trebati riješiti i temeljni problem ovoga nacionalnog parka. Sve je naime na posjedima u privatnom vlasništvu. Živi bili pa vidjeli.